U Pulskoj je areni jutros predstavljena Hrvatska paraolimpijska reprezentacija za Tokio 2020. Ove će godine našu zemlju kroz rekordnih 8 sportova predstavljati 22 paraolimpijca. Pula će na paraolimpijadi ove godine imati dva predstavnika. Dvostrukoj osvajačici paraolimpijske medalje, Mikeli Ristoski, pripala je čast da na otvorenju igara nosi hrvatsku zastavu. Pripremala sam se cijelo ljeto, trenirala sam, znači nije bilo nikakve pauze, niti jedan dan nisam imala slobodno, jedino što mi je bila nedjelja slobodna od svega, ali ovo drugo je bilo samo treninzi, pripreme i samo treniranje. Nije bilo lako, ovo su tebi treće olimpijske igre, koja su očekivanja? Pa evo, ovo su mi treće paraolimpijske igre, evo očekivanja su mi, evo cilj mi osvojiti medalju, naravno dati tamo sve o sebe što najviše mogu, paziti naravno da napravim prijestupe, to što mi je najbitnije, koncentrira se na natjecanje i samo po svoje. Velika je čast i nositi zastavu na otvorenju. Pa je, evo, to bi se zahvalila Hrvatskom paraolimpijskom odboru što su mi dali da nosim tu čast na paraolimpijskim igrama. Nije mala ni stvar, ono, puno rezultata imati i izabrati nekoga da nosi tako nešto. Tako je, to mi je lijepi osjećaj i jedno lijepa čast što će tamo napraviti. Naš najtrofejniji hrvatski bočar s invaliditetom i prvi hrvatski bočar koji se plasirao na paraolimpijske igre u Tokio ide po medalju. Pripreme su bile dugačke, godinu dana više no što je u stvari trebalo. Evo, spremni jesmo, mislim da smo se svi zajedno vrlo dosta dobro i kvalitetno potrudili i idemo pokušati pobijediti, evo, i prezentirati Hrvatsku najboljem mogućem svjetlu. Kada krećete, kada nastupate? Evo, krećemo u subotu rano ujutro, a prvi moj nastup je 28. Da. Uzbuđenje? Veliko. Da, veliko. A to je tako. Mislim, to je najveći sportski vrh koji može jedan sportaš postići. Evo, ko što sam rekao, pripremio sam se dobro, očekujem dobru igru i brzo ćemo se vidjeti. Sreću je svim hrvatskim paraolimpijcima zaželio i pulski gradonačelnik Filip Zoričić. Kazao je kako su igre najsvečaniji trenutak u karijeri svakog sportaša, a posebno paraolimpijske, jer su dokaz borbe protiv diskriminacije i prikaz ustrajnosti i upornosti. Vi ste primjer svima kako kroz odricanje, kroz trud i rad možete napredovati, možete biti uspješni, pokazati mladim ljudima što to znači. Tako da sretno svima, prezentirajte svoju zemlju s ponosom kao što to je, vratite se doma sretni, ponosni na sve što ste tamo napravili bez obzira na rezultate, jer puno više od uspjeha je ono kako vi živite i kako se borite. U sklopu predstavljanja Hrvatske paraolimpijske reprezentacije svečano je osvjetljen i amfiteatar u Puli, koji je ovom prigodom bio jedan od preko 115 znamenitih lokacija diljem svijeta, koje su bile osvjetljene međunarodnom bojom invaliditeta, ljubičastom. Globalno osvjetljenje označilo je proslavu ovogodišnjeg lansiranja kampanje We the 15, koja teži postati najvećim pokretom za ljudska prava u povijesti, budući da predstavlja 1,2 milijarde osoba s invaliditetom na svijetu, što je 15% ukupnog stanovništva.